fetva, to bi trebalo biti vrhovno poglavara islamske zajednice. Znači, fetva kad se donese, evo, ko što ima, baš mi je dobra fetva, ima, znači, uvežene krave, one nisu imali rogova. Znači, kurban mora biti ispravan, ne smije biti oštećen sakat. Da. Fetvu i donijela, znači, zakon, islamska zajednica, da mogu u kurbane krave bez rogova. Eto, najbolji primjer, kako sam objasnio, šta znači fetva. Fetva je vrhovna riječ islamske zajednice. A, jesi li čuo za riječ fetva? Da. Šta bi tu bilo? Kao neki zakon, kao neko pravilo, tako. Jeste li čuli za riječ fetva? Fetva. Fetva? Fetva. E, vjeruj da ne vjeruj. To je nešto vjerovatno vezano za islam, ali fetva to... Kad bi me neko posjetio nečega, možda bi ja fetva, taj, da li je to neki doček, nešto, tako nešto slično. Tako, znam da je vezano za islam, ali da bi opširnije objasnio, ne bi bio siguran. Jeste li čuli za riječ fetva? Fetva, jesam čuo za riječ, to je, znači, to je završni čin našeg rejsa, trenutno, Kavazovića. Znate li što znači fetva? Ne znam. Jesi li čuli za izraz fetva? E, fetva donosi islamska zajednica, kao na primjer da je donijela fetvu da se mogu bubrezi ugrađivati od jednog insana u drugi. To je fetva. Fetva. Ili, odobrenje. Nekako. Odobrenje, da, tako. A fetva? Ne znam ja to, ništa, Boga mi. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alemin, assalatu wassalamu ala sejidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajmein. Poštovani i cijenjeni gledalci, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Riječ fetva u principu znači odgovor na postavljeno pitanje. Pa ako je pitanje postavljeno iz oblasti jezika, odgovor jezikoslovaca jeste fetva, ali jezička. Međutim, u šerijaskom pravu fetva se upotrebljava u značenju odgovora iz domena šerijaskog prava. Muslimani su navikli još od vremena spuštanja objave do današnjeg dana da im ulema daju objašnjenja o propisima vjeri ili metodom objašnjenja nakon pitanja, a to su fetve. U suštini, fetva je obavijest o Allahovoj normi, donešena na osnovu šerijaskih izvora i data onome koji pita o konkretnom događaju. Da Allah dželešanu kabuli naš post i naše ibadete.